Na kraju kazališne sezone Zagrebačka Gavela i Europlakafer već 9. godinu dodjeljuju nagrade najboljim glumcima i to onima koji su glumili u premijernim naslovima ove sezone. Nagradu najbolje glumice dobila je Slavica Knežević za ulogu u predstavi Crne oči. Moja uloga je najtragičnija. Zapravo jače se s njom ljudi poistovjete, znaju šta je sve izgubila. I ja to nisam skrivala na sceni, što to znači toliko gubiti. I to su prepoznali. Za najbolje glumca nagrađen je Darko Milas, također za ulogu u Crnim očima. Pa u Vršcu je on sigurno. Malo sam uzbuđen kod svega ovoga. Ovo ovisi samo o meni. Ovisi o prvotnom tekstu, ovisi o redatelju, ovisi o mojim partnerima, o kolegama, ovisi o toj cijeloj priči. Znate, gledate, pokušate plivati tom maticom. Crne oči premijerno su izvedene u veljači ove godine pod redateljskim vodstvom Dražena Ferenčine prema tekstu Davora Špišića, u kojem je prikazana drama dviju obitelji, hrvatske i srpske, neraskidivo povezane, a u kontekstu rata 90-ih zavađene. Žiri publike, koji je sačinjen od 7 najvjernijih naših gledatelja, žiri publike donosi odluku o najboljem glumcu i najboljoj glumici. U sklopu Europlakafera u proteklih 2 tjedna publika je po iznimno povoljnim cijenama odgledala 13 naslova. Molijerov, Tartif zatvorio je sezonu teatra u Frankopanskoj, a novo druženje i niz premijera slijede od jeseni.